Šapijonski pozdrav! Moje poštovanje ljudi, dobrodošli na kanal Ima Analiza, dobrodošli u novi video u kojem imamo novu temu, tijet, temu za koju sam inspirisan prije svega od jednog od vas koji ste pratioci kanala i Analiza koje pozdravljam i ovom prilikom i zahvaljujem se što ste tu, dakle što ste pratioci ovog kanala kao i svima koji ste odskora postali, pogotovo svima koji ste već dugo još od prije 4 godine počeli da me pratite, hvala svakako i svima koji ste možda baš upravo u momentu odlučiti da zapratite kanal Ima Analiza. Dakle, ovaj video danas jest te jedna aktualna tema na koju me inspirisao gospodin Jovan Jović koji je preko Instagrama Dakle, postao, poslao mi poruku i krenuli smo određeno, da ka, tako kažemo, prepisivanje vezano za Gelora Kangu, zašto Barak njega ne koristi, zašto, ga, zašto više ne računa na njega i slično. Tako da, postavio je Jovan jako dobro pitanje, jako zanimljiva pitanja i prilično sam inspirisan, tako da pravi moje video u smislu zašto Barak, kao što sam negdje i čuo je rekao Kangi, da mu je nepotreban. I sad negdje, da li će on ići iz zvezde ili će ostati tu, to je sad pitanje. Međutim, ajde ja ću ovdje otprilike da dam neku svoju verziju, neko svoje mišljenje, razmišljanje, da podijelim sa vama zašto ja smatram da Gelor Kanga nema dakle mjesta u ovoj zvijezdi, bar ne u prvih, da tako kažem, 10-15 igrača, dakle u određenoj rotaciji, nekoj užoj, zašto smatram za da njega nema mjesta u zvijezdi kad je u pitanju Barak Bahar i zvezda koju on gradi prije svega. Dakle, ono što je jako važno da reći jeste da je prije svega Jovan Jović je rekao sam da Kod je Kanga igrao pretežno negdje dole zadnji vezni, nešto šestica, osmica, šestica više a kada je došao Miloš Milojević, dakle tu je negdje on bio pomirani i naprijed, ovdje bi mogao odigrati neko nekoj svojoj poziciji desetke, pogotovo što znamo da u vrlo često Barak u ovom svom sistemu pravi je na neki način kao da, kao da mu u timu igruju dvije desetke ili osmica i desetka, dakle negdje gori za napadača, zna da budu po dva igrača, razigravača tipa Mića Ivanić i Kraso, međutim kao što ste vidjeli, dakle sad u ovom momentu iako je Ivanić povrijeđen, opet nema mjesta za Kangu, tako da to su ta neka pitanja, a ono što je moj neki, neki način odgovor jeste, ja sam pri svega našao tri razloga zašto smatram da e, može i više, ali ajde tri suštinska. Zašto smatram da kanga ne može nešto se da, da opstane u ovom sistemu koji gradi Barak Bahar. Prva stvar jeste da tako kažem, jeste što znamo da je kanga prije svega dosta onako neozbiljan u smislu da posjeduje ogrom, ogromnu nedisciplinu, dakle prije svega mimo terena. U kom smislu to? Znate da on jednostavno neko ko ne trpi da ga se često mijenja u igri, na primjer. Ne voli da bude zamijenjen. Znamo, na primjer, da je i Barak Bahar je to mogao da vidi iz prve ruke, odmah kraja ut od linije, ako se sjećate prošle godine utakmice kada je igrala Zvezda protiv Makabija, pa kada je Reki Stanković, dobro se toga sjećate, mijenjao ga i kad je on pokazao onaj svoj nekakav ruk, ružan performans i pri izlasku i Barak je bio tu blizu, naravno, dok je vodio Makabi, bio blizu te situacije i mogao je sve to da isprti, već sada se upozna s tim kak kakve je on na neki način teške naravi i to je skroz ok, naravno, imate i takve igrače koje prosto trebate poštovati jer oni u nekim momentima sa tim takvim ponašanjem u igri mogu, mogu mnogo toga dobro da donesu, kao što znamo da je Kanga prije svega i radio, jer ne treba zaboraviti nikada, neću zaboraviti i uvijek ćemo biti zahvalan za sve ono što je uradio naročno utakmice protiv Krasnodara, opet se vraćam na to jer znamo da je neka, neka zvezdina era završena upravo do tog momenta nakon njegovog fenomenalnog gola, naišla je neka nova era zvezdina za koju je on zaslužan, era u kojoj je zvezda igrala više utakmica u grupnim fazama evropskih takmičenja. Tako da, međutim, to je jako važna stvar, da dakle, prije svega znamo da je on igrač koji je sklon toj nedisciplini van terena, sigurno da prosto određene čarke, provokacije, svašta nešto. Dakle, prije svega kada govorim nedisciplina van terena, mislim prije svega na, ta, na to njegova ponašanja u situacijama, dakle, koja nisu u taktici u igri, nego prosto u igri ponašanje ili, ili van igre ili na terenu ili na trenzima, tako da određena jedna nemira, tako kažem, osoba koja naravno doprinosi neki svoj način futbalski što je skroz ok, tehnički zaista korektno i kvalitetno, međutim, kao takav, prosto on, kod trenera koji grade sistem, nisu baš na neki način dobro došli. I to je upravo negdje moj drugi razlog zašto smatram, da on nije čovjek za sistem, i to je neko pitanje, koje to je neki odgovor koji dajem prije svega i Jovanu na pitanje koje je on postavio, dakle, smatram da on nije igrača za sistem. U kom smislu? Dakle, sad već govorimo o taktičko, o stvarima u, u igračkoj, e, iz igračke perspektive, prije svega, dakle, poštivanje određenih stvari u igri. Dakle, ono što je jako važno je za reći, jeste, to sam i govorio nekoliko puta do sada, sistem je najvažniji razvojni resurs, e, koji mi generalno ovim prostorama nismo toliko svjesni, dakle, prednosti i benefita sistema. Tako da, cilj sistema jeste da e, svi zajedno, da sve nas zajedno sistem čini boljima. Međutim, kad je u sistem, dakle, u igri koji Barak Bahar, prije svega on je Izraelac, kulturološki, njemu je u krvi da gradi sistem, i s obzirom da je, ako pogotovo teoriju poznaje u smislu e, posla kojim se bavi, kao što je futbolski trener, a čovjek ima uspjeha prethodnih 11 godina, osvaju titule, se ne povoljamo, znamo šta i kako, znači ima taj uspjeh, znana, znanje što bi se reklo, još kulturološki odrasto, kulturološki odrasto u zemlju koja i kako je širom svijeta mnoge neke prednose sistema uspjela da ostvari, onda prosto čovjeku treba da vjerujete ovdje kada je započeo jedan posao i to prilično ovako jako dobro ga započeo i započeo i radi. Tako da, ovaj, kada je u pitanju Kanga i sistem, zašto on nije za sistem i za, za ovakvu vrstu, dakle, futbala? Pa prosto zato što je on igrač koji će da poštuje dogovor do prvog nekog pasa ili prvog nekog šuta i to je ok u nekim ranijim periodima donosilo je rezultate. Međutim, sada, bar ako nije bitno da ideš brzo u kontranapad ako to nije potrebno. Ne mora da ide da se probija u organizaciji napada pas kroz dvije linije. Ne mora da, ne znam, da, da, bude, ne znam, situacija koju, koju sad neko će da uradi, ne znam, imamo jedan dogovor, a on će da promijeni dogovor, da uradi nešto to, u toku igre, kao što jako često radi. To se prije svega trenerima kao što je Bahar ne sviđa. Dakle, ja uopšte, kod mene ne prolaze te priče kao što novinari kažu, što ja poštujem, da on prije svega nije igrač koji organizacija odmah izlazi visoko, igra pressing, ne igra pressing, dobro i slično, ne, ja s tim ne slažem, jer on igrač koji ima jako dobru anticipaciju, on jako dobro se postavlja, još bolje čita, dakle, protivničke namjere i ono je analizi koju sam radio njemu video analizu se to moglo da vidjeti jer ja sam bio prilično iznenađen koliko on stvari toga ima tako da to sigurno nije razlog zašto on ne igra kod bahara kod mene po meni su prije svega ova dva razloga i još treći koji ću spomenuti ali još da se zadržim na ovaj drugi kad je u pitanju sistem ne samo da on neće da će on poštovati sistem samo do prvog pasa ili šuta nego na neki način utječe i na saigrače da to rade razumijete dakle to je već priča o određenoj nedisciplini u okviru igre što nije dobro sigurno. E, rekoh, dakle, on, taj gol protiv Krasnodara, izašu, Krasnodara, ta golčina, kao i mnoge neke drugi golovi su upravo izašli iz toga, ali tada to nije toliko bitno bilo kod tih trenera. Na primjer kod Miloša Milojevića Kanga je bio Miran bubica iz kog razloga? Pa zato što je Miloš Milojević se ponašao u smislu što bi rekla Sara narodna veži konjak gdje ti gazda kaže. Dakle prosto čovjek je došao, išao on iz laku svima i prosto dakle u situaciji koju si kao prvi vodio trku, samo zaokružio tu trku do kraja i dakle na najmiri mogući način prije sezonu kraju, ništa ekstravagantno, ništa rapidno, neke izmjene, promjene, ništa, dakle prosto je samo to odveo do kraja, da se prođe taj cilj i da se ostvari uspjeh to je titula. Međutim, kod Dekija Stankovića je prosto bilo raznih ti nekih situacija i prepreka i problema i svašta nešto. Kod Baraka, Barak donosi nešto sasvim novo, sasvim drugo i on takvu vrstu discipline neće da trpi. A sigurno, kao što kaže Jovan Jović, još jednom se zahvaljujem na inspiraciji za video, Barak može i sad u ovom sistemu da igra desetku. Razumijete? Ali ajde da vas podsjetim na još jednu jako važnu stvar. Ko, na primjer, se sjeća kada je Zlatan Ibrahimović došao u Barcelonu, on igrač koji je trebao da se uklopi u sistem, nije se uklopio u sistem, Guardiola ga je otjerao. Messi se uklopio u taj sistem, iako je Messi igrač tipa Kange u zvezdi, u smislu da, da moraš mu dati određenu slobodu, izražavanje da bi njegov futbal funkcionisao. Međutim, i Messi kao takav je shvatio prednosti sistema i opstao i još nadogradio svoju, dakle, igru u guardiolinom sistemu. Zlatan to nije, pa je otišao. S druge strane, dakle, bio je uspješan u nečemu drugom, u nekom drugom sistemu ili ne znam, nekoj situaciji što je za respekt, skroz ok. Međutim, evo, Kanga je sad upravo došao u tu situaciju da jednostavno on ne može toliko baš puno da dobije prilike dakle, da u ovom sistemu koji Barak Bahar gradi pokuša da sebe dokaže ili prosto neće da trpi nedisciplinu taktičku prije svega. Dakle, dogovor je dogovor, mora se poštuje je dogovor određeni princip igre. A to, na primjer, je nešto što čemu Kanga nije sklon. I naravno, treća jako važna stvar, dakle, s obzirom da Bahar dosta često već sad igra sa dvije desetke ili desetkom i osmicom, da tako kažem, dakle, u tom svom sistemu koji igra, prosto, dakle, su tu Kraso, Ivanić i kao prva beka opcija pre svega Kangva. Ivanić koji fenomenalno igra igra, dobroj formi i znamo svi koliko, koji su sve neke prednosti koje on daje u zvezdanoj igri. Međutim, s druge strane, isto tako znamo da je Kraso možda i najbolje pojačanje zvezde i nije napadač više i razigravač, više je taj neko ko iza napadača mnogo toga dobro i kvalitetno može da ponudi u radi, što je super za svaki respekt. I prosto kako pored njih dvojice Kanga da igra. A s druge strane imate Kangu koji ima potencijal, plafon koji, mu, koji je negdje neki način u mnogim nekim stvarimo igri možda veći od Kange i zašto mu ne dati priliku više sada nego, na primjer, kangi jel'i? Jer prosto imate igrače koji neke morate da čekate, neki odmah razigraju se kao što je to kraso, a neke morate čekati godinu i pol kao što smo čekali Ivanića. Ali da to ne zaboravimo da je takva stvar bila prije 3, 4, 5 godina, ne znam. Međutim, ono što je jako važno, dakle, ukoliko Kanga nađe neki način, pored svoje teške naravi, neke određene nediscipline, dakle, u karakteru i ponašanju, pa i neke taktičke nediscipline u igri, ukoliko nađe određeni zajednički jezik sa Barakom Baharom, sigurno ukoliko on ostane u zvezdi do kraja, ono što je po meni jako važno za reći. Kada bi to Barak Bahar mogao da koristi Kangu, u kojim utakmicama, u kojim specifičnim okolnostima, po meni, upravo danas protiv mladosti izlučanja, nemojte se zanaditi ako vidite Kangu u prvoj postavi. Zašto? Pa zato što je on igrač koji ima iskustva, ima godine, a igra u domaćoj ligi, dakle igra u zvezde već drugi niz godina, i ono što je najvažnije svega, igra se na, gostujim, gostujućim terenima koji su prilično e, lošiji loši, u odnosu na ono što Zvezda sada ima i na čemu su pretežno ovi igrači navikli da igraju koji su došli u Zvezde kao što su Krasovala, Inka i tako dalje, stamenić. Tako da, nemojte se zanaditi da kad god Zvezda igra utakmicu u domaćem šampionatu, bude igrala dakle, na tim lošim terenima, da je vrlo moguće da postoji šansa da Kanga tu dobije svoje minute da li od početka ili u nastavku meča tako da to je neka moja predikcija, neko moje viđenje kako ja vidim tu situaciju kako ja vidim tu stvar, naravno vi sva, sami također možete da date neki svoj sud neko svoje mišljenje, a ovo je moj odgovor, dakle Jovanu Joviću, ono nešto što sam ja imao da kažem kad je pitam, dakle ova situacija koja ne može se objasniti samo kroz nekoliko pisanih poruka, ali hvala Jovanu svakako na inspiraciji, hvala vama svima koji dakle, pratite kanal i analiza u kojoj ste prvi put ovdje, naravno i ste ovaj video do kraja, mislim da možete da me zapratite ako to želite. Ako i ne želite, hvala za to, imam razumijevanje za to. I još jedno veliko hvala za sve vas koji ste mi poslali velike želje uh, i čestite kada tako kažem vezano za moj prethodni video, a to je moj angažman u drugoj ligi Republike Srpske kao glavni trener fudbalskog kluba Dubrave ljudi. Hvala puno za ovaj video, naravno svakako želim da čujem vaše mišljenje šta vi mislite svemu ome, uh, dakle koji je po vama razlog zašto Kanga ne može ili neće više igrati u zvijezdi ili možda hoće negdje dobiti neke minute u narodnom periodu. Toliko od mene za sada, veliki pozdrav, prije svega šampionski pozdrav, svako dobro.